Ljubav je kad nekog voliš. Ljubav je kad nekog volim. Sreća je kad je neko srećan. Onaj, kad neko vidi da je došao kod tebe, tad si srećan. Sreća je kad je neko srećan, kad trči, kad se igra, kad mu je lijepo. Sreća je onaj kad se neko smije, kad ono radostan je, kad se veseli, kad i ono kad trči malo, ono kad ima društva i kad i et, tako da je. Simpatija. Nisam nikad to čuo. Poslovac je čovjek koji da guše sa obećajom. Izvinite što sam onaj vozila dijete naprijed zato što je bilo bure u autu. Poslovac je čovjek koji nas čuva, on kazni. Lift je kad ljudi, kad im prevozi gore da ne idu pješke. Pa ponekad mogu za glav pa se ugase svjetlo pa onda se malo počne bojiti poneko. Lovac krade nešto. Lovac je koji straži šumu i... Semafor je znak koji nam pokazuje vozilima i ljudima, pokazuje kad smiju prijeći, kad ne smiju. Za pješake ima zeleno i crveno, a za vozače ima samo tri svjetla. Semafor je svjetlosni signal za vozače i pješake. Semafor zaustavlja auta da prijeću pješaci. Semafor je koji onaj, zaustavlja automobile na crvenu, a kad je naranđa za pripremanje, a zeleno je za kretanje. U banci čuvaju pare se kulti i radnici ostali. Banka je mjesto gdje se čuva novac. Mjesto gdje se čuvaju pare. Lopta je okrugla i sa njom se možemo igrati, šutati, nabijati i igrati utakmice ponekad. Lopta je kad se igraš s njom, zabacuješ koševe ili udaraš nogom u koš. Lopta je krug sa kojim se igramo. Talas je onaj val koji je jak. Mogu biti veliki i mali. Predsjednik je čovjek koji nas čuva. Predsjednik je čovjek koji nešto pa na tako nešto ono govori, priča u školi. Predsjednik je čovjek koji upravlja državom. Ja mislim da nešto čuva tako. Ljutna je kad se neko ljuti na nekog. Kad imam tešku zadaću. Ljutna je kad te neko udari. Mobitel je stvar s kojom se igra, gleda. Mobitel je gdje možeš da igraš igrice nešto. Mobitel je kad neko gleda. Kad neko je malo igra igrice ili nešto istraže na mobitelu. Radio pušta muziku. Radio je kad neko na njemu ubaci auto pa sluša muziku ili može u kući.